Veliki pozdrav svima, dragi ljudi, ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće. A ovaj video snimam vam na Tajlandu na sea kajakingu, tako da se malo ljuljam zbog vožnje. Poruka ovog videa bi glasila da život nije ravan i jednostavan hodnik, to jest da ne može sve ići pravocrtno u životu bez ljuljanja. Što se mi više opirem o tom ljuljanju, to se gore stvari događaju. Dakle, moj tata uvijek govori, cijeli život zapravo ima jednu poruku za mene i kaže: Anita, treba naći mjeru u svemu, odnosno umjerenost u svemu je ključ. I kako moj život ide dalje, sve više i više uviđam zapravo kako je bio u pravu i kako doista u svemu treba naći mjeru. Naravno da ponekad nije jednostavno i da život nosi razne izazove, ali to je jedini pravi put. Ako malo bolje promislite, ne možete ni raditi po cijele dane, ne možete ni kuhati po cijele dane, ne možete ni spavati po cijele dane, ne možete biti u kajaku po cijele dane, ne možete ni voditi ljubav cijele dane ili biti s djecom po cijele dane. Dakle, jednostavno treba naći mjeru od tih 24 sata na dan i u našem cijelom životu koliko vremena za što odvojiti u kojem trenutku. Naravno treba naći balans, zato su ovi kajaci gdje upravo balansiramo lijevo-desno kako se ne bismo prevrnuli, podsjetili na tu važnu poruku balansa, na održavanje i postizanje ravnoteže. Ukoliko predugo ili previše se nagnete u jednu stranu, ukoliko težite nekim ekstremima, ukoliko težite nekim krajnostima, nakon vrlo brzog vremena zapravo se prevrnete. Tako da vam moja poruka sa kajaka može biti upravo oko tog balansa, odnosno oko toga kako je važno održavati ravnotežu koliko god nam se ponekad čini da to nije moguće. Naravno, evo tu malo ekipa galami oko mene, naravno ukoliko imate još svoga partnera uz sebe ili svoju djecu, dakle sve one koji putuju s vama na vašem životu, odnosno na kajaku, situacija zna biti dodatno komplicirana jer dvije osobe moraju održavati ravnotežu. Ali treba to gledati na pozitivan način, na način da imate više ljudi koji mogu vam pomoći kroz vaše životno putovanje, na tome da možete brže proći kroz neke situacije, na tome da možete vas dvoje se izbalansirati, uhodati, voziti pravilno i da onda život može biti jednostavniji i lakši. Dakle, život je ponekad poput kajaka, odnosno stalno se ljuljamo lijevo-desno, malo je dobro, malo je nekad možda loše, nekad sjaji sunce, nekad dođe oblak, sve u svemu pokušajte naći svoj balans, pokušajte naći neku svoju ravnotežu, neku svoju harmoniju, jer krajnosti svakako nisu dobre. Ako želite, mogu vam to povezati recimo i sa primjerom zone komfora. Znači, kako što ne valja biti u zoni komfora, ali već smo rekli da to priječi rast, napredak i sve ostalo. Jednako tako nije baš ni najmudrija stvar na svijetu težiti tolikim ekstremima zapravo da stalno napuštate jako zonu komfora, da ludite zapravo sa svim tim promjenama, jer na taj način onda opet ste u nekom ekstremu i to ne može trajati dugo. Morate se prije ili poslije vratiti sredini, odnosno svom nekom balansu. To je to. Ne zaboravite se balansirati i šaljem vam veliki pozdrav iz kajaka. Bog!